Dobar dan, sve vas srdečno pozdravljam. Drugog dana naše međunarodne konferencije Enciklopedika 2020 dosta se izazovi. Danas imamo 4 izlagača u sesiji. Prva je kolegica iz Poljske i troje kolega ovdje u Zagrebu, u dvorani. Welcome to the second day of our international conference, Encyclopedics 2020, Achievements and Challenges. Welcome to our first speaker, Agata Vrbažinska-Pažđor. Welcome, everybody. Can you hear me? Yes, I hear. Is connection is okay, yeah? What? The connection is okay, yeah? Yes, yes, we can hear you. You can start with your presentation. Okay. So, hello everyone, my name is Agata Warzycka and I'm speaking to you today from Krakow. I'm very pleased to meet you all. In my presentation, I would like to bring you closer the concept of Polish Biographical Dictionary, the PSB, where I work as an editor. During my speech, I will present briefly the history of the PSB, next the publishing rules with the organization of work, and finally our achievements and problems which we have to deal with. I would like to stress that the PSB is a unique publication in Polish historiography. Under its old-fashioned graphic layout and gray green cover, which are far from the contemporary standards of visual culture, unique stories about 11 centuries of Polish history are hidden. The stories are created in a form of mini essay, a micro history, not only a simply encyclopedic entry. They show the past from different perspectives, from the point of view of the characters from a distant past, as well as in the light of the most recent scientific discoveries. For 85 years of its existence, all the time with the editorial office in Krakow at Sławkowska Street 17, in the building of the Polish Academy of Art and Science, the PSB has set standards in Polish biography studies and became a model for other Polish biographical dictionaries. The PSB, often called the National Biography, doesn't contain only great names of persons of merit from the political, social, or cultural Polish past, but also the biographies of traitors or criminals or less known individuals whose lives have not been yet described. From the publication of the first issue in 1935 until today, 260 issues have been compiled in 52 volumes, and the first issue of Vol. 53. The number of published issues varied over time. In recent years, it was 3 issues per year, every about 160 pages. Biographies are arranged alphabetically. This order is common for the whole series. We are currently working on entries which start with TI. The PSB is a doubly attractive publication. Of course, first of all, as a source of biographical information. Secondly, it includes in historiographic context, the history of PSB existence in changing over decades, the socio-political reality shows the sensitive nature of historical science. The initiator of the PSB was a historian, a professor in Jagiellonian University, Władysław Konopczyński, who had advocated the need for a Polish biographical lexicon as early as 1922. Having no money or dedicated office at his disposal, Konopczyński engaged a team of 5 young historians, including his students. They prepared a file with 1,000 names within a year. Finally, in 1931, the board of the Polish Academy of Art and Science assumed patronage over the PSB, and Konopczyński was appointed the main editor. The issuing of the PSB was suspended twice. The first time during the Nazi occupation of Poland during the Second World War. Fortunately, the editors managed to hide the PSB archives and materials. The second time, it was suspended for almost 10 years during the Stalinist regime, when in the years of progressive Stalinization of humanities, Polish historiography was subordinated to Marxism, ideology and propaganda, the PSB was accused of not meeting the official vision of history. There was an accusation about
presenting a personal vision of the past, rather difficult to avoid in the case of biography, as well as the selection of entry. It was said that too little communists and workers were presented. In addition, the problem was Konopczynski, who opposed the authorities of the time. And finally, he was forced to resign in 1948. Fortunately, the publication of the PSB was resumed in 1958 under protection of the Institute of the History of the Polish Academy of Science, where we still exist as one of the departments. Let's move now to the PSB editorial standard and rules. To simplify the matter, it can be said that the PSB still refers to his fundamental editorial ideas from the 30s. How does it look in practice? First, character selection. The PSB contains biographies of Poles as well as foreigners operating in Poland and people of Polish origin operating abroad who live between the 8th century and 2000. They represent all possible professions and activities. Of course, the concept of historical Poland is taken into account, which includes historical borders changes. Second, construction of entries. The entries are prepared according to the scheme, a heading, surname, also other name used, first name, nicknames, years of birth and death, short description of profession or field of activity. Then the biography. All the entries are interrelated and they completed each other. At the end of the entry, there's information about the burial place, decoration, marriage, and children, in some cases, different form of commemoration. Below the biography, there is a bibliography, which is a very useful source of information for different type of research, not only biographical. The biographies are presented in chronological order and written in the most condensed, concrete, and objective form possible, but presenting the role and place of the character in the past. The list of entries. Since 30s, the PSB collects the card index with the name of characters, sometimes with references. In addition, in our small archive, we collect different biographical materials. Every few years, a book with a list of planned entries is published and sent to research centers with a request for verification. About twice every year, there are meetings of the editors in our headquarters in Krakow, during which we discuss selection of characters and we propose the authors to write it. And then authors and editors. The PSB cooperates with the most eminent Polish and foreign specialists, over 4,000 researchers in different fields. However, the final shape of a biography is created by editors in the PSB. The editing team, consisting of 13 editors who work in two sections, one for the medieval and modern period, and the second, the section for 19th and 20th century. The editor in PSB is not only responsible for correction, but conducts in parallel with the author a research on the character and is responsible for its substantive scope. So what can I say about our achievement? So first, a few numbers. It's publishing about 28,000 of biographies. The general contents of the series is about 34,000 of pages. Secondly, PSB is not only a documentary work. The PSB is perceived as a synonym for highest quality historical research. There are many corrections and discoveries in our entries. Regardless of historiographic trends and methodological concepts, the PSB maintains the standard persuasivity and objectivity, not the personal evaluation of the character. The dictionary is also a great aid in research work. The most Polish heraldic publication ends in the middle of the alphabet, and the PSB has already filled the gap. And the last, challenges. First of all, is a completion of the first series of the PSB, which is predicted for 2030. Unfortunately, the biggest threat to realization of it is a lack of financial stability. Secondly,
If you want to maintain the high standard of entries, you need to acquire new authors. The generation for which writing to PSB was a kind of a noblem has gone. Nowadays, historians mostly occupied by research on mentality and fewer specialists undertake and cooperation with the PSB, lacking necessary skills. Moreover, an author doesn't receive points for the entries to PSB, which are needed in the obligatory evaluation of scientists. Another problem are the next series of the dictionary. It's a pity that so many important persons are missed in the current edition, as they were still alive at the time of printing the volumes or died after 2000. As far as now, we don't have in the PSB the entries of John Paul II and the Nobel Prize winner, poet Wisława Szymborska and Czesław Miłosz. It's necessary to publish a supplement and a new editions. And the biggest challenge ahead. The PSB can no longer exist without a full digitalization and creating online dictionary. Until 2018, more than 8,500 entries were published in the internet as IPSB in the cooperation with National Audiovisual Institute. But we have still a lot to do. It's with regret that PSB, which edition is still declining, currently is more than 1,000 copies, the lowest in the history of the PSB, cannot reach to all readers in open access. So thank you for your attention. Should you have any question, feel free to ask. Thank you. Thank you very much for your interesting presentation. The audience can ask questions at the end of the session. Okay. Thank you. Drugi govornik našoj sesiji današnje biografije enciklopedije, kolega Ivan Majnarić s Hrvatskog katoličkog sveučilišta u Zagrebu, koji će nam predstaviti izlaganje naslova Historija biografije, razmišljanje iskustva iz perspektive Hrvatskog biografskog leksikona. Kolega. Hvala, Iva. Neću dužiti, ja ću odmah krenuti, samo bih htio istaknuti da zapravo kad sam prije par dana pogledao knjižicu sažetaka online, obično ne gledam unaprijed ako i postoji, vidio sam da se jako lijepo ovo izlaganje moje, koje će biti više teorijski i vjerojatno odskakati od ostalih ovih ovdje u ove dvije sesije prezentiranih izlaganja, jako lijepo se slaže i podudara s onim osobito u obje sesije, no osobito s onim što će govoriti kolegica Kunčić i kolegica Mandušić poslije, pa ono, možda u nekom ono duhu leksikografskog zavoda, no, o tom potom. Dakle, mene je na razmišljanje o historiji ili teorije historije i s tim povezanom biografijom navela zapravo historijska praksa. Pa ću sukladno tome u izlaganje krenuti s pojednostavljenim primjerom s kraja 14. stoljeća. Naime, tada je prema sačuvanoj presudi zadarski plemić pokušao naknaditi poslovne gubitke tužbom protiv svojeg partnera hrvatskog plemića. Kao put za željeni ishod odabrao je napad na plemički status partnera, jer ako bi sud odlučio da partner nije plemić, sav bi njegov imutak bio otvoren za zakonit grabež. Logična tadašnja taktika, no Zadranin je naišao na neočekivani problem. Postupak se vodio pred sudom Hrvata, a plemići Hrvati koji su pribivali sudom, iako nisu izrijekom utvrdili da je partner Zadrana bio plemić, zaključili su da su oduvijek držali da je bio plemić. Naoko nebitna, no suštinska razlika. Nije bitno kako nešto doista jest, nego kako zajednica drži da to jest, odnosno zajednica je ta koja oblikuje prihvatljivu viziju i poimanje realnosti. Taj jednostavan primjer s kraja 14. stoljeća zapravo je pandan za razumijevanje poimanja širokog spektra sadašnje, a posljedično i prošle zbilje, ako ne i prošlosti uopće. Naime, jedna od osnovnih karakteristika zajednice je ta da projicira vrijednosti i počela svojeg doba u neka prošla vremena o kojima zapravo ne zna puno i u kojima traži utemeljenje i opravdanje svojih postupaka.
To je secirajući dekadenciju američkog juga britko opisao William Faulkner, ustvrdivši prošlost ne umire, zapravo i nije prošlost. Jednostavnije, prošlost se trajno nadograđuje i reinterpretira sukladno duhu doba i potrebama sadašnjosti, a trajnim opetovanjem tog procesa postaje upitno što prošla zbilja doista jest. Tim više jer i sadašnjost uskoro postaje prošlost. Riječ je o neizbježnom problemu za historiju koji je putem znanog koncepta Vergangene Zukunft Reinharda Koseleka osobito dobro rasvijetljen u nedavnoj historijskoj diskusiji o višestrukom umnožavanju i preslojavanju vremena. Ta je jasno ukazala da se u središtu historije nalazila i uglavnom se još uvijek nalazi sadašnjost. Pritom je do revolucije znanosti u 19. stoljeću kronološki red različitih povijesnih dijela u svojoj srži imao bezvremenost koja je učvršćivala istovjetnost i omogućivala primjenu prošlosti za potrebe sadašnjosti te istodobno poništavala povijesnost prošlosti. Prošlost je tako služila samo kao uzoran primjer i ideal za sadašnjost, a s neizmjenjivim karakterom te putem međusobne usporedbe učvršćivala poziciju sadašnjosti u teleološkom hodu. Upravo je s grupom problema vezanih uz pitanje historijske spoznaje, osobito posljednjih desetljeća, blisko povezano pitanje mjesta i smisla historije. Kanadski historičan Jan McKay taj problem nagrizanja jedinstvenog kritičkog pogleda na smisao historije opisao kao balkanizaciju historije. Nedavna pak studija The History Manifesto uglednog izdavača Cambridge University Pressa kroz obračun s konceptom povijesti dugog trajanja iz anglofonog intelektualnog okružja zaključuje da je svrha povjesničara javna budućnost. Jednostavnije, povjesničar je ključna osoba u činu stvaranja priče o prošlosti kroz kritičku analizu očuvanih podataka, no ta prošlost poneprije se treba motriti sukladno zahtjevima, konceptima i potrebama sadašnjeg društva za budućnost. Pomnim pogledom na to dijelo i u njemu se prigrljuje međutim činjenica o nemogućnosti historijske spoznaje i predlaže izgradnja historije kroz potpuno novu grupu istraživačkih pitanja koja bi trebala služiti svrsi. Da moda takvog pristupa historiji ima odjeka, svjedoči niz novonastalih historijskih poddisciplina, poput javne historije koja istražuje prisutnost i uporabu povijesti u javnosti uopće, ontološke historije koja ukazuje na ograničenost suvremenog čovjeka u razumijevanju i spoznaji prošlosti ili medijevalizma bez kojeg je današnja medijevistika postala nezamisliva, a koji potanko istražuje kako se stvaralo i izgrađivalo poimanje srednjovjekovlja do današnjice. Opasnost od heretičnosti tih poddisciplina očita je u sve popularnijoj instant historiji koja u središte zanimanja stavlja istodobno globalno masovno življenje, iskazivanje i stvaranje povijesti u kratkom intenzivnom izljevu. U njemu se pod iznimnim utjecajem društvenih mreža prošlost, sadašnjost i budućnost stapaju pokretnu sliku bez jasnog početka, sredine ili kraja, bez ičega prije i poslije. Međutim, taj dekontekstualizirani produkt instant historije zapravo i sam ostvaruje privremeni čustveni podražaj sukladan postulatima pseudomodernizma. U svakom slučaju, zajedničko većini tih poddisciplina jest dinamiziranje suprotnosti govora kolektivne memorije o povijesti i akademskog diskursa historije, odnosno pitanje stvaranja slika o prošlosti. Upravo u tom kontekstu širenja procjepa između socijalne i intelektualne historije svoje mjesto kao samostalna disciplina traži i biografija. U nastavku ću upravo odnosu historije i biografije pobliže posvetiti pozornost. Odmičući se od pitanja odnosa takozvanih great men i historije, ali i poimanja superiornosti historije nad biografijom uopće, a što je obilježilo biografiju do kraja 1970-ih, samo ću istaknuti da je obrat u historiji bitno utjecao i na biografiju. Naime, dotadašnje biografijsko usmjeravanje na ulogu pojedinca u povijesti i istodobno zapostavljanje svekolikog društva ili pak pretpostavljanje pojedinca društvu bez stvarnog razumijevanja njihove interakcije, zakonitosti društvenog oblikovanja, a i duha doba, a zbog čega su historičari biografiju i držali svojevrsnom pomoćnom historijskom znanošću, zamijenilo je zanimanje za sagledavanje odraza utjecaja općih prilika kroz život pojedinca ili grupa. Taj takozvani biografski obrat je i u metodološkom smislu biografiju odmaknuo od pukog biografijskog interesa za pojedinca
ili osobne događajnice, odnosno isključive uporabe historijske metode, i usmjerio u rastvaranje pojedinca, zalazeći u psihološku i psihoanalitičku izgradnju karaktera, s naglaskom na osobnu intimu, odgoj i obiteljski život, a što je biografiju približilo antropološkoj metodi. Jednostavnije, nakon biografskog obrata, nastoji se proniknuti u puninu subjekta, čak u aspektima nepoznatim i nevidljivim samom subjektu, odnosno prodreti ispod izvora. To je pak dovelo i do transformacije odnosa biografije i historije, poneprije u vidu naglašavanja pitanja koliko je kroz pojedinca ili grupu moguće opojmiti dugotrajna povijesna kretanja i povijesne mijene. Doduše, pitanje je premda s ponešto drugačijim predznakom postavio u 19. stoljeću Thomas Carlyle, jedan od očeva moderne biografije, a možda je njegovu srž ponebolje sročila Ludmila Jordanova, ustvrdivši da je, kao i u svakom istraživanju, ključan odabir jedinice analize. U slučaju da je ta jedinica pojedinac, postmoderne ideje jednodušne o ograničenju mogućnosti biografske spoznaje, naglasak stavljaju na pojavno, odnosno gradnju i izričaj sebstva. Tako i suvremena biografija, slično kao i historija, na što sam prethodno upozorio, u suvremeno doba kao ključnu ističe spoznaju o oblikovanoj slici i njezinoj svezi s prošlom zbiljom, ako je tu uopće moguće opojmiti. Pritom se nameće isti set problema i pristupa koji iz aspekta biografije i riječima Paule Beckscheider se svodi na poziciju biografista, njegov osobni odnos sa subjektom istraživanja, razumijevanje izvora, te oblikovanje i prezentaciju osobnosti subjekta. Ili jednostavnije, riječ je o osnovnim počelima historijskog zanata. Tko piše, o kome piše, na osnovi čega piše, te koja je ciljana publika za koju piše. To ponovno prešutno zbližavanje biografije i historije Michael Benton je motrio konceptom bifokalizma. Pod njim je podrazumijevao odjek truizma u pogledu na prošlost kroz prizmu sadašnjosti, a u procesu obnavljanja života i vremena subjekta biografije vidio je istodobnost sad i nekad, što je nazvao paradoksom ideje suvremenosti. Posljednjih godina ponovno zbližavanje objedinjeno je u ideji Daniela Majstera o historijskoj biografiji, kao svojevrsne poddisciplini historije uz naglašenu mikrohistorijsku metodu i pogled iz perspektive pojedinca. U svakom slučaju, posljednjih je desetljeća potpuno nestalo poimanje biografije kao žanra, kako je na primjer opisana i u Hrvatskoj enciklopediji, bez obzira drži li se ona historijskom poddisciplinom, historijskom metodom ili samostalnom znanstvenom disciplinom. No kako je sve što sam do sada izrekao povezano s hrvatskim biografskim leksikom? Biografskim obrastom ponovno je naglašena i vrijednost različitih kolektivnih biografija o razumijevanju prošle zbilje, a popularan medij njihovog posredovanja ponovno su postali leksikon. Upravo je u tom duhu doba moguće sagledati i pokretanje HBL. Doduše, valja istaknuti da je pod utjecajem antropoloških pristupa i mikrohistorije odabir tema kolektivnih biografija napustio dotadašnje kanone, te se najprije usmjerio na živote vojnika, mornara, obrtnika itd., a potom na vjerske, rasne, seksualne, medijske i slične teme. HBL pripada međutim tradiciji takozvanih nacionalnih ili univerzalnih biografija, no i pritom uz određene posebnosti. Naime, HBL u nacionalnoj kolektivnoj biografiji objedinjuje individualne biografije i grupne biografije s naglaskom na krvne i dijelom svojtanske veze, za razliku od, na primjer, prijateljskog, gospodarskog, političkog, vjerskog i inog povezivanja kojima se bave grupne biografije. No kako je istaknula Barbara Kane, bez obzira na oblikovanje i tip kolektivne biografije, u osnovi je riječ o individualnim biografijama, čiji odabrani i uređeni konsekutivni slijed tvori cjelinu. Upravo taj slijed daje smisleni narativni okvir, čije stvaranje podrazumijeva poštivanje određenih zakonitosti, među kojima su na prvom mjestu odabir tema, u slučaju nacionalne biografije pojedinaca, te način strukturiranja cjeline. Upravo u tome, mimo svih izrečenih teorijskih poveznica, pitanja, pristupa te idejnog i praktičnog razvoja, očituje se ključna povezanost historije i biografije. Naime, odabir i posljedično obradbu nacionalne biografije moguće je napraviti isključivo na osnovi postojećih historijskih spoznaja, a te su, kako sam ranije ukazao, iznimno kontaminirane. Dovoljno je pritom zaviriti u prošlost najranijih hrvatskih biografija koje se redom bave znamenitim i slavnim muževima
ili glasovitim, zaslužnim i uglednim Hrvatima. To s obzirom na kontekst doba i svrhu historije koncipirano u drugoj polovici 19. stoljeća ne treba čuditi. Takozvana nacionalna historiografija, sintagmu rabim u opisnom, a ne posvojenom značenju, za cilj je imala političku koheziju, integraciju zajednice putem ponovnog uživljavanja u ispravna dijela herojskih predaka. Uloga heroja bio je međutim samo jedan od elemenata žanra i posljedično narativa nacionalne historiografije, no osobito prijemči. Stoga i ne čudi što je upravo prošlost heroja političke historije izvršila presudan utjecaj na prve kolektivne biografije. Tim prije što je narativom premošten stvaran problem nedostatka izvora i potrebe njihovog istraživanja prozopografskom metodom. Valja usputno istaknuti da se u Hrvatskoj, nacionalna historiografija započela jače napuštati tek od 1970-ih i osobito 1980-ih, a rezultati toga postali su jači i jasnije očiti potkraj 20. stoljeća. Što je to praktično značilo za nacionalne biografije, zorno svjedoči primjer Oxfordske Dictionary of National Biography, čije su natuknice od 1990-ih dijelom nanovo napisane, s naglaskom na osobnu intimu, obiteljski život, prijateljske veze, ali i s kritičkim osvrtom na ulogu osobe u vlastitom dobu, a istodobno im je nadodan poveći korpus novih natuknica s ciljem diversifikacije spolne, rasne, ali i opće popularne dinamike leksikona. Riječ je o jasnom ocjenju novih historiografskih trendova, ali ponajprije provođenju u dijelo novog poželjnog poimanja inkluzivnosti nacije, neophodnog u radu koji nosi obilježje leksikona nacije. U tom kontekstu Habel ipak ponajprije gaji tradiciju osobne biografije i to članova nacije vrijednih spomena s povremenim odstupanjima u grupnim biografijama. Osim odabirna tema, bitnu zakonitost biografije čini i način njezine prezentacije. Kada je riječ o HBL-u, ta je u duhu enciklopedičkog meta jezika. Takav vid prezentacije u samo stanovitu mogućnost kontekstualizacije neveštom čitatelju pruža iznimno ograničene mogućnosti spoznaje prošle zbilje ili što je još bitnije, a kako sam ranije spomenuo, pojedinca približava poziciji bezvremenosti u kojoj se gubi povijesnost prošlosti. Upravo zbog toga historičari pomalo s omalovažavanjem motre istraživački proces za potrebe HBL-a, a često mu tako i sami pristupaju. No problem nije nimalo jednostran, što više ponešto i banalniji. Naime, u spomenutoj nacionalnoj historiografiji, narativ je imao presudnu ulogu spojnice nedovoljno poznatih, nepovezanih ili neobjašnjivih događaja u smisleni teleološki slijed. Narativno ogoljena prezentacija HBL-a, međutim, uskraćuje historičarima tu mogućnost, pa obučenost svrhovitim narativizmom pada u drugi plan naspram neophodne preciznosti kritičkog heurističkog historijskog postupka, odnosno naspram metode HBL-a. To, međutim, historičarima često nije lak zadatak. S druge pak strane, sukladno svojoj razvojnoj putanji u HBL-u se, bilo svjesnom uređivačkom politikom ili vjerojatnije jednostavno smjenom generacija, umanjio prostor interpretacije, barem u natuknicama vezanim uz struku historija. Jednostavnije, stanovitu narativnu spoznaju prisutnu u prvim svescima zamijenilo je nastojanje za totalnim dokumentiranjem u kasnijim svescima. U tome se očituje jasan ocjaj razvoja historiografije u duhu doba posljednjih desetljeća uopće. Interpretacija postaje kratkoročna i gubi na vrijednosti sukladno brzim mjenama fokusa i interesa. Štoviše, u suvremeno doba nanovo nađene individualnosti, koja pod pritiskom društvenih mreža brzo nagriza ikakvo zajedničko kritičko suglasje, interpretacija nije neophodna, a ni potrebna. Razmišljanje ću zaključiti vlastitim suglasjem s pojedinim spomenutim teoričarima biografije. Prostor nadvladavanja i približavanja iznesenih problema i razlika upravo nudi biografija. Štoviše, biografija koja počiva na historijsko-antropološkoj metodi, no nije ekskluzivno područje istraživanja historičara, može poslužiti i kao osobito vješto sredstvo približavanja historije javnom diskursu. Unatoč činjenici da je biografija o hrvatskoj znanosti, osobito historiji, bez obzira na postojeće uspješne ili manje uspješne primjere, ipak oslonjena na zastarjele metode i pristupe, te je zapravo još uvijek u povojima. Pritom HBL, neprijeporno središnja nacionalna kolektivna biografija, ali i srodna druga dopunska enciklopedička izdanja uopće, predstavljaju njezino središnje mjesto.
a sukladno općem razvoju biografije posljednjih 40-tak godina, pružaju poneprije čvrstu osnovu za njezin mogući razvoj. Hvala na pozornosti. Hvala kolegi na zanimljivom izlaganju. Pozvala bih našeg sljedećeg izlagača, Slavena Bačića, iz Hrvatskog akademskog društva iz Subotice. Kolega Bačić je glavni urednik leksikona Podunavskih Hrvata, Bunjevaca i Šokaca, a danas će nam govoriti o osobitosti koncepcije uvrštenja biografskih članaka. Hvala. Pored svih dilema pred kojima su svi inicijatori, članovi uredništva i suradnici leksikona Podunavskih Hrvata, Bunjevaca i Šokaca, koji izlazi u Subotici 2004. godine, našli na početku rada, među ostalim to je bio i naslov kako jedna, odnosno dvije hrvatske etničke skupine objediniti jednim naslovom na prostoru između Dunava i Tise, unatoč različitim i nevezano za teritorijalno administrativno zadržane granice, na sjeveru od San Andrije, Sant Andreje pa do juga do Novog Sada. Jedna od tih dilema bila je i koncipiranje biografskih članaka. Naime, biografski članci su tek jedan, ali značajan dio ovoga leksikona, jer se osim biografije obrađuju i hrvatski listovi, časopisi, udruge, organizacije, ali i neke druge teme poput etnografskih teme ili makropedijskih priloga. Međutim, držim da su biografski članci ipak najznačajniji segment ovog leksikona, na koji će se ipak najčešće referirati netko tko se interesira za Hrvate na ovome području. Specifičnost, dakle, svojevrsnog regionalnog leksikona Podunavskih Hrvata, Bunjevaca i Šokaca kao prvog realiziranog leksikografskog projekta jedne hrvatske manjine izvan matične domovine, u dosadašnjih 14 svezaka obradili smo polovicu slova ABCD, uskoro će izaći 15. svezak, uvjetovala i pristup istraživanju i predstavljanju biografije osoba koji su donekle različiti od biografskih uzusa leksikografske prakse na nacionalnoj razini. Neke od ovih specifičnosti još smo anticipirali u samim pripremama prilikom sastavljanja abecedarija, a dio njih se zapravo pojavio tijekom samog rada na leksikonu i njegovog uređivanja. Pa ću pokušati u daljem izlaganju navesti neke od tih najvažnijih osobitosti. Kao prvo, metodološki, možda jeste najznačajnije pitanje, jeste prihvaćanje načela etničkog podrijetla, a ne nacionalnog osjećaja prilikom odabira osoba za uvrštavanje u leksikon. Naime, dok nema dileme da u njega budu uvršteni oni Bački, Bunjevci i Šokci koji se osjećaju Hrvatima, postavlja se pitanje što sa onima koji se tako nacionalno ne osjećaju. Dio njih se danas identificira kao samostalna etnička skupina Bunjevaca koji se uopće ne osjećaju Hrvatima, ili čak i više, tijekom povijesnog sljeda događaja, dio njih se osjeća pripadnicima drugih naroda, većih Mađara i Srba, koji više niti ne govore hrvatski, već su potpuno prije ili kasnije postali dijelom mađarske ili srpske nacije i opće njihove kulture. Mi smo se već na samom početku opredelili za inkluzivni pristup, držeći da je opravdano i takve osobe uvrstiti. Zašto? Zato što one ilustriraju sudbinu hrvatskog naroda na ovome području. I su one posljedica asimilacije odnarođivanja. Bez priče o njima, o takvim osobama, sama natuknica, odnosno članak asimilacija, bila bi neilustrovana. Uzet ću za primjer brojne članove iz ovog sada 15. svjetska koje radimo, plemičke porodice Latinović, koje su u najvećoj mjeri mađarizirala još u kasnom feudalnom razdoblju. Broj njihovi članovi bili su visoki lokalni županijski dužnosnici, neki čak i članovi najviših državnih tijela u Mađarskoj. Recimo, jedan od najpoznatijih mađarskih glumaca je iz porodice Latinović, Zoltan Latinović. Ukoliko njih ne bi obradili, ostali bi uskraćeni za podatke o tim osobama i uopće prikaz tog procesa odnarođivanja. S druge strane, imamo primjere, istina ne baš odveć brojne pojedinaca koji se kao Bunjevci nacionalno smatraju Srbima, pri čemu neki tek kao Srbi katoličke vjere, a drugi su čak i konvertirali u pravoslavnu vjeroispovijed, poput najznačajnijih predstavnika ove struje, Albe Kuntića, o kome smo dosta opširno pisali u ovom baš 14. svesku.
Poseban slučaj predstavlja danas spomenut rašireni slučaj onih bunjevaca koji se nacionalno osjećaju isključivo kao bunjevci, ne kao Hrvati. I ovdje smo također zauzeli jedan inkluzivan pristup, jer mislimo da je potrebno i takve osobe uvrstiti, s time da, pošto se u najvećem broju radi o živim osobama, to radimo uz prethodnu konzultaciju s njima. Neki izrečno odbijaju da se na njima piše, dok se drugi s time suglase i surađuju u izradi članka. No, uz jednu razliku u samom leksikonu, naime, ovo važe samo za one koji žive u vojvođanskom dijelu Bačke, dok naši suradnici iz Mađarske smatraju da takve osobe, istina, u Mađarskoj ih nema mnogo, uglavnom su vezani za selo Kaćmar, da im nije mjesto u ovom leksikonu, jednostavno za njih nedostavljaju priloge. Druga osobitost jeste sama struktura biografskih članaka. Tu ima nekoliko momenata. Znači, jednu skupinu predstavljaju, dakle, domicilni Hrvati, onih bunjevci šokci koji su rođeni na ovom području. Prije svega navodimo, kako je spomenuto i ovdje za poljski slučaj, na početku teksta navodimo uvijek imena roditelja osoba s djevačkim prezimenom majke. Iako ovakvi primjeri su ipak rijeđi u leksikografskoj praksi, nisu nepoznati, a imaju takav primjer za radnu verziju židovskog biografskog leksikona koja je dostupna na mrežnim stranicama zavoda. Ovi podaci o roditeljima katkada mogu definirati i kasnije djelovanje, čak i nacionalno opredjeljivanje osobe. Naprimjer, Titus Mačković, subotički graditelj s konca 19. stoljeća, najveći subotički graditelj, iz mješovitog je hrvatsko-mađarskog braka, a sam je bio mješovitom hrvatsko-srpskom braku. I to je uveliko odredilo njegov nacionalni osjećaj, jer je on ostao nacionalno neizjašnjen, ali zapravo privržen zadanom državnom okviru, odnosno mađarskom. A onda je to utjecalo i na njegovog sina Benedikta, koji smo također obradili, koji je onda u jugoslavenskom državnom okviru se osjećao Mađarem. S druge strane, ne mali broj suvremenih biografija osoba koje su rođene od zadnjih 50 godina jesu iz mješovitih hrvatsko-srpskih brakova. I ta je tendencija vidljiva kada se gledaju biografije, osobito iz kuta asimilacije. Naime, danas se djeca iz takvih bračnih zajednica nacionalno ne izjašnjavaju, ne identificiraju po ocu, kako je to tradicionalno, nego se nacionalno ili ne identificiraju, ili ako se identificiraju, onda je to prema zadanom državnom okviru, ovaj puta srpskom i najčešće kao bunjevci. U daljoj strukturi članaka, dakle o domicilnim Hrvatima, posebnu pozornost posvećujemo, tim bih naglasio posebnu pozornost, ona i fokus, na njihov životni put, profesionalni znanstveni interes, posvećen onome što se tiče Hrvatima u ovome području. Primjer, nedavno preminuli naš suradnik Mirko Grlica, mi kada smo pisali o njemu, on je pisao veoma mnogo u Subotici, ali smo u samome tekstu smo pobrojali, odnosno posebnu pozornost ukazali na one njegove radove koje se tiče baš samih Hrvata. I također, kako je spomenuto u poljskom slučaju, neretko navodimo i mjesto gdje su osobe pokopane. Osim što to može biti za stotinja godina manje dostupni podatak, on također može govoriti za sebe. Naime, neke osobe, iako su živjeli ili radili u Hrvatskoj, odlučile su biti pokopane u Zaviče. Primjerice, akademik Gaja Alaga pokopane u rodnom mjestu koje se danas zove Svetozar Miletić. Ali ako je njihovo znanje bilo tako, pokopani su daleko od Zavičaja. Primjerice, Isusovac i misionar Marinko Kovačev iz Bačkog Brega koji je pokopan u Kolumbiji gdje je proveo desetljeće u misionarskom radu. Znači, različita je koncepcija, znači, opet u odnosu, kako sam rekao, domicilnih Hrvata, u odnosu na Hrvate iz Hrvatske ili Hrvate iz BiH koji su živjeli ili djelovali i na neki način se doticali podunavskih Hrvata. U prvom redu, kod takvih osoba ne bilježimo imena njihovih roditelja, jer se iz njih ne mogu iščitati ovi podaci koje smo spominjali, a s druge strane, ukoliko i čak i spomenemo, ti podaci su i suvišni. Primjerice, ako obrađujemo Vjeslava Holjevca ili Mladena Lorkovića, koji su svojim dijelima o Hrvatima pisali o podunavskim Hrvatima, imena njihovih roditelja tu ništa ne mogu dati. Struktura u njima članka je takva da, dakle, nema podataka o njihovim roditeljima, kratki su njihovi osnovni podaci, a ovdje je baš fokus usmjeren članka na
njihov znanstveni, politički ili neki drugi interes za bačke Hrvate. Spomenuto načelo inkluzivnosti koje sam spomenuo na početku, nismo samo primijenili, odnosno najšire shvaćeni pojam podunavskih Hrvata, nego smo od samog početka držali važnim obraditi pripadnike drugih naroda, prije svega Mađara i Srba, ne samo njih, koji su značaja za podunavske Hrvate. Međutim, i ovi su članci nešto drugčije koncipirani. Osim općih podataka o ovim osobama, među ostalim i za njih ne navodimo imena roditelja, ovi opći podaci uzima manji dio članka i ovdje je također fokus na njihovim vezama s podunavskim Hrvatima. Navesti ću nekoliko primjera kao ilustraciju. Kada je pak o Srbima reč, među različitim primjerima istaknut ću dva, Vuk Karadžić i Dragoslav Đorđević. Članak o Vuku Karadžiću koji govori o vezama jezično-političkih ideja Vuka Karadžića o Srbima tri zakona, koje do danas utječu na srpski nacionalni program i odnosu na bačke bunjevce i šokce. Ili pak srbijanski časnik Dragoslav Đorđević, koji je oženio Maru Malagursku u Subotici, koji je nakon povlačenja demarkacijske crte savezničkih snaga prema austrougarskim snagama u jesen 18. došao u Suboticu i tu skoro 10 godina kao član Narodne radikalne snage bitno utjecao na položaj politički život subotičkih Hrvata. Ili, primjerice, pisali smo i francuskom generalu Franšeu d'Esperiju, čijih je nekoliko smjelih odluka naposle onoj određivanju spomenute demarkacijske crte, bitno utjecao na buduću državnu granicu na čijem području danas žive bački Hrvati. Spomenuo bih još dva načela. Jedno je načelno nepostojanje, za koje smo se opredijelili, načelno nepostojanje donje dobne granice za uvrštavanje u leksikon. To su je tako najčešće suvremenici, a takva donja dobna granica, kao što je poznato, postoji kod hrvatskog biografskog leksikona ili srpskog biografskog rečnika. Naime, zbog vremenske dužine rada na leksikonu, odnosno njegovog sukcesivnog izdavanja svezaka, možemo doći u opasnost da neke suvremene osobe posve izostavimo samo iz načelnog razloga. Prije svega se to odnosi na sportaše koji svoj doprinos daju u mlađoj životnoj dobi, za razliku od znanstvenika koji daju u zrelijoj. U svezi sa ovim jeste i različita koncepcija obrade povijesnih ličnosti i suvremenika. Suvremene osobe obrađujemo kraće iz više razloga. Najprije, objektivna ocjena zahtjeva jednu vremensku distancu. A osim toga, ne treba zaboraviti, mi ipak radimo u jednom provincijskom okviru, često se znamo međusobno. I onda se, imali smo već do sada nekoliko slučajeva predbacivanja ljudi o kojima pišemo zašto je članak o nekome duži nego članak o meni. I onda smo se odlučili, dakle, na taj način da kraće pišemo, a s druge strane još jedna distinkcija upravo iza ovih razloga, kažem, ja bih nazvao provincijskih, jeste da fotografije osoba suvremenika ne uvrštamo, jer isto tako imamo, taj problem se pojavljuje. Ne stavljamo ih, dakle, za žive osobe, osim u slučaju ukoliko je pitanje osoba čiji je profesionalni prinos praktično i završen, znači osoba koja je godinama, ali više ne aktivno ne djeluje. I na koncu, time završavam, od 12. sveska odlučili smo se za objavljivanje svojevrsnog apendiksa na kraju svakoga sveska. To pristup nije neobičajen, primjerice postoji enciklopedija Novog Sada, naslovili smo ga kao dopune. I u njemu naknadno objavljujemo članke, obično desetak do deset različitih članaka, a to su daleko najvećim broj biografije i tu objavljujemo, dakle, biografske članke osobama koje smo iz nekih razloga, da li smo propustili, da li nismo imali podataka, pa se u međuvremenu je suradnik odlučio dati kompletne podatke i njih, dakle, objavimo u tim dopunama, pokušavajući tako nadomjestiti praznine i koje nastaju zbog tog vremenskog slijeda. To je sve, hvala vam. Hvala kolege Bačiću. Ja bih pozvala posljednje
kolegicu Meri Kunčić koja će nam izložiti posljednje izlaganje današnje jutrošnje sesije s naslovom Tko je važan, a tko nije? Prilog istraživanju kulture renesanse. Dobar dan, poštovane kolegice i kolege. Evo ja ću odmah započeti sa svojim izlaganjem koje je vezano uz istraživanje i proučavanje kriterija, zapravo pitanje izbora ulaznika u Hrvatski biografski leksikon s pozicija suvremene historijske znanosti. Prva desetljeća 21. stoljeća u hrvatskoj historiografiji obilježena su velikim metodološkim sadržajnim pomacima, zahvaljujući činjenici što su hrvatski povjesničari vladali novim metodološkim obrascima koji se primjenjuju u istraživanju vrela na području analize donedavno potpuno zapostavljenih tema, kao što su demografska, migracijska, religiozna, ekološka, svakodnevna ili urbana povijest. Postignuti istraživački rezultati na isto su znanstvenoj razini kao rezultate istraživača iz drugih europskih zemalja, te su zbog toga moguće i komparativne analize. Obzirom na te velike promjene u izboru historiografskih tema i u raščlambi vrela novim metodološkim pristupima, u ovom izlaganju razmotrit će se pitanje utjecaja navedenih promjena na kreiranje novih kriterija pri izboru osoba i obitelji koje zaslužuju biti zastupljene u hrvatskom biografskom leksikonu. Razdoblje koje će biti razmotreno je kasni srednji vijek, a prostor analize je urbani dio rapske komune s fokusiranjem na temu rapske urbane elite. Ovo tematsko i prostorno-vremensko određenje uvjetovano je sačuvanošću velikih fondova bilježničke građe u vrijeme kada je ustanova bilježništva prolazila proces demokratizacije, što znači da su postavljene administrativne pretpostavke i da je došlo do promjena odnosa svih gradskih stanovnika prema službeno pisanim dokumentima. Sačuvanost arhivskog gradiva kasno-srednjovjekovnog grada Raba ukazuje na frekventnost pojave istaknutih pojedinaca, pripadnika rapske socijalne elite, koji su bili jedni od glavnih aktera kreiranja rapske svakodnevnice, te su utjecali na kreiranje raznih aspekata društvenog života te urbane sredine. Temeljna pretpostavka u potrazi za istaknutim akterima kasno-srednjovjekovnog rapskog urbanog života je dobro poznavanje obilnog arhivskog bilježničkog gradiva, a koje je u najvećoj mjeri neobjelodanjeno. Kvantitativna zastupljenost istaknutih pojedinaca, pripadnika rapske urbane svjetovne i duhovne elite, u bilježničkim ispravama ponajbolje ilustrira dinamiku društvenog života određenih pojedinaca u javnim, političkim, crkvenim ili intelektualnim sferama. Upravo je otkrivanje takvih pojedinaca koji su promaknuli sastavljačima abecedarija, a koji po nekim kriterijima zaslužuju biti zastupljeni u hrvatskom biografskom leksikonu, jedan od zadataka suvremenih leksikografa. U nastavku ovoga izlaganja predstavit ću jednog takvog pojedinca, dugogodišnjeg rapskog kanonika i notara Tomu Stančića, koji je bio značajan protagonist rapskog urbanog života u 15. stoljeću, te iznijeti kriterije za i protiv njegova mogućeg uvrštavanja u spomenutu ediciju. Tko je dakle bio Toma Stančić? Toma Stančić bio rapski bilježnik u razdoblju od 1448. do 1491. godine. Podrijetlom je iz rapske pučanske obitelji, a svoje prvo obrazovanje stekao kod lektora rapskog kaptola, gdje se upoznao s kanonskim pravom. Njegova trajna kanonička služba nije se kosila s obavljanjem svjetovne javnobilježničke prakse, pa je istovremeno bio notarius publicus arbensis, te canonicus arbensis, a zatim i primicari rapskog kaptola, dakle treći u hijerarhiji kaptola, iza arhidžakona i arhiprezbitera. Školovanje za svjetovnog bilježnika nastavio je u nekoj od rapskih bilježničkih škola, gdje se upoznao sa odredbama rapskog statuta, s pravilima pisanja privatno-pravnih dokumenata bilježničkog karaktera, te sa građanskim pravom utemeljenom na rimskom pravu. Treba istaknuti da se u 15. stoljeću sve češće pojavljuju notari rapskog podrijetla, kao primjerice Andrija Fajeta, Marin Maroman, a sve manjih onih sa Penijskog poluotoka. Istovremeno je Toma Stančić vršio i pravno-administrativne poslove prokuratora Eklezije Sante Marije Katedralis, središnje crkve u gradu, te priora Eklezije Sante Katarine de Camerzario. Prokuratori su bili pravni zastupnici svjetovnih ili duhovnih pojedinaca svih staleža
ili pravni savjetnici i upravitelji ustanova, crkava, kapela, bratovština ili hospitala. Prokuratura se mogla odnositi na sve pravne poslove, pri čemu prokurator zastupa osobu ili ustanovu u svim pravnim predmetima, kao što su potraživanje dugovanja, zaštita vlasništva i sl. Mogla se odnositi na samo jedan ugovorom definiran pravni posao između zainteresirane stranke prokuratora. Kao prokurator Rapske katedralne crkve, posjedujući pravnu i financijsku okosnicu za upravljanje dobrima katedralne crkve, Toma je utjecao na njezine uređenje te nabavku vrijedne liturgijske opreme, upravo u vrijeme kada onda je djelovao ugledni renesansni majstor Andrija Aleši. Drugovao je poslovao s najuglednijim rapskim patricima, prije svega s Petrom Dezaro, utemeljiteljem Franjevačkog samostana Svete Eufemije u Kamporu na Rabu i utemeljiteljem hospitala Tijela Kristova u Rabu. Iskazujući puno povjerenja u Tomu, koji je bio njegov ispovjednik i s kojim je promicao tada popularan kult Tijela Kristova, izražen u riječima Caritas et Misericordia i usmjeren prema siromašnjima i bolesnima, Petar je oporučno izabrao Tomu za prvog priora toga hospitala te priora oltara Tijela Krista u katedralnoj crkvi Svete Marije. Kao prior crkve Svete Katarine na Komrčaru, vezano uz Lazaret i smještene izvan gradskih zidina, jasno izražavao dvije temeljne osobine tadašnjeg kršćanstva, solidarnost i milosrđe. Uloga Tome kao priora također je bila važna u crkvenom i društvenom životu, jer je tom funkcijom bio zadužen za održavanje nekretnina koje su crkva, oltar i hospital dobivali kao oporučne legate, ali za dobiveni novac te vrijedne liturgijske predmete. Općenito su priori bili osobe sa poznavanjem prava koje su štitile i brinule o prihodima i rashodima crkvenih ustanova, kao što su hospitali i bratovštine ili crkvenih ustanova kao što su crkve, kapele pa i oltari. Nad njime su stali kontrolni sustavi, bilo crkva, bilo članovi bratovština i dužnosti komunalnih vlasti. Povijesna praksa pokazuje da nisu bile rijetke optužbe na račun priora, uglavnom pripadnika klera, da kao priori novac troše za vlastite potrebe. Međutim, sve isprave koje govore o tome kao prioru kazuju da se u toj ulozi ponašao vrlo časno. Uostalom, kao komunalni notar, već je pripadao najbolje plaćenim komunalnim službenicima. Uz to imaju kanoničke prihode, a pored toga investiraju u ulaganje u zajedničke trgovačke poslove sa lokalnim trgovcima. Iz svih spomenutih razloga ne začuđuje što ga notar Andrija Fajeta u oporuci titulira kao Venerabilis vir dominus presbiter, a što iskazuje opće društveno poštovanje prema Tomi Stančiću u rapskoj sredini. U nastavku izlaganja namjera me izložiti po kojim bi se kriteriju rapski bilježnik, svećenik i dobrotvor, pripadnik rapske pučanske obitelji Toma Stančić mogao uvrstiti u hrvatski biografski leksikon. Sagledano je pritom pet kategorija dosadašnjih ulaznika u tu ediciju, bilo da je riječ o već obrađenim člancima koji su objavljeni u nekoj od knjiga ili onima zastupljenima u abecedariju, odnosno katalogu leksikona. Prvu kategoriju čine pojedinci vezani rođenjem ili djelatnošću za otok Rab u rasponu od 13. do 18. stoljeća. Drugu kategoriju čine istaknute rapske obitelji koje su obilježile povijest Rapa. Treću kategoriju čine bilježnici, odnosno notari. Četvrtu kategoriju dobrotvoru, a petu kategoriju kulturni djelatnici koji su djelovali od 13. do 18. stoljeća. Na ovom slajdu je samo ilustracija jedne analize koja se odnosi na pojedinca koji su ili rođenjem ili djelatnošću vezani za povijest Rava. To je prikazan samo dio, inače ide u cijelom rasponu od A do Z. Navedeno je to po kategorijama, znači ime, vrijeme života, djelatnost, status u rapskom društvu i stanje objavljenosti unutar HBL-a. Analiza je napravljena za sve ostale kategorije, ali ovdje sam donijela samo jedan taj primjer, više će biti u samom članku izanalizirano. Pogledamo li prvu kategoriju ulaznika, uočit ćemo dominaciju pojedinaca pripadnika uglednih plemićih hrvatskih obitelji, pojedince pripadnika hrvatskog plemstva koji su dio života proveli na Rabu, ali i pojedince koji su predstavnici visoke crkvene hijerarhije, posljedice rapski biskupi, bilo da su podrijetlom s Raba ili iz nekog drugog kraja.
Što se tiče arapskih obitelji, u navedenom razdoblju mahom su izdvojene i obrađene ili se tek planiraju obraditi plemičke obitelji. Bidja, Crnota, Dominis, Gazinja, Hermolais, Palatin. Dok pučanska obitelj nije obrađena, niti se planira objaviti niti jedna. Vjerojatno se radi o obiteljima koji su uvrštene u abecedari zahvaljujući dobroj obrađenosti u znanstvenoj literaturi, kao i dostupnosti vrela. Dio plemičkih obitelji, kakvih je u razdoblju 13. do 18. stoljeća bio veći broj na Rabu, vjerojatno nije obrađen niti planiran za uvrštenje, budući slabijoj zastupljenosti u znanstvenoj literaturi. Istaknimo na ovom mjestu primjerice obitelj De Zaro, kroatizirano car, koja je imala istaknutu ulogu u životu rapske komune, te dala više istaknutih pojedinaca, primjerice bogatog plemića Petra De Zaro, dobrotvora jednog gradskog hospitala, utemeljitelja samostana Svete Eufemije u Kamporu na Rabu, te donatora više crkvenih i karitativnih ustanova. Natuknica o njemu nije planirana kao zasebni članak, jednako kao niti natuknica o obitelji iz koje potječe. Spomenimo samo usput da u okvirima HBL-a postoji jedna osoba iz toga imena, car Petar s nadimkom Zvrk, društveno-politički radnik koji živi u 20. stoljeću. Među natuknicama pojedinaca vezanih uz povijest Raba nije istaknut niti jedan javni bilježnik, odnosno notar. Napomenimo da unutar Hrvatskog biografskog leksikona razlikuju se ta dva pojma, te izraz bilježnik više vezan uz gradske ili komunalne bilježnike koji su se koristili latinicom i latinskim jezikom, a izraz notar za pojedince koji su se koristili glagoljicom u bilježenju javnih ili nekih drugih primjerice crkvenih isprava. Iako što se tiče Raba i rapske povijesti, u okvirima Hrvatskog biografskog leksikona nije izuve niti jedan notar, odnosno bilježnik, unutar zasebnog članka, pojedini od njih spominju se unutar članaka obiteljima. Česte su primjerice u rapskim obiteljima Crnota i Hermolais. Kada su u pitanju notari koji su se koristili glagoljicom u bilježenju javnih isprava, u izvornom abecedariju HBL-a bila planirana izrada natuknica u rapskom notaru Marinčuru Marinu Maromanu, koji je živio i djelovao u drugoj polovici 15. stoljeća. Na koncu, taj pojedinac ipak nije uvršten u knjigu, vjerojatno iz razloga što o njemu u znanstvenoj literaturi nije bilo dovoljno podataka da bi se napisao zaseban članak. Gledano u cjelini, cjelokupnom korpusu Hrvatskog biografskog leksikona, glagolski su notari kao samostalne natuknice zastupljene u većoj mjeri nego bilježnici koji su pisali latinskim jezikom te latinicom. To bi se moglo s jedne strane objasniti dobroj obrađenosti glagolskih notara u starijoj znanstvenoj literaturi, kakva je dominirala u vrijeme sastavljanja temeljnog abecedarija HBL-a, a koja je proizašla iz njihove važnosti za razvoj hrvatskog jezika u cjelini. Rijeđe su, kao što je već istaknuto, izdvojeni u zasebnim člancima pojedini komunalni bilježnici koji su bilježničke knjige zapisivali latinicom, latinskim jezikom, i to samo ako su u svoju temeljnu djelatnost istaknuli nekom drugom djelatnošću. Uglavnom se to odnosi na istaknutije komunalne bilježnike u Zadru, Splitu, Šibeniku i Dubrovniku. Primjerice Frano iz Bolonje koji u 14. stoljeću djelovao u Splitu ili Kreste de Taralo koji je djelovao u 13. stoljeću u Zadru. Gradski bilježnici nisu dakle donijeti sustavno za sve gradske sredine, što je i razumljivo zbog njihove brojnosti i naravi posla koja je podlijegala pravilima gradskih i komunalnih statuta da je bila prilično ustaljena. Jednako kao niti bilježnik ili notar, niti jedan pojedinac prostorne arapske komune nije istaknut u zasebnom članku kao dobrotvor. Sagledali se cjelokupan korpus natuknica Hrvatskog biografskog leksikona, takva je odrednica nerijetko zastupljena u svim do sada objavljenim knjigama kao i ostatku abecedarija ovog izdanja. Podjednako je ta odrednica dodijeljena osobama iz starije povijesti do 18. stoljeća, kao i onima iz novije povijesti, podjednako pripadnicima plemstva koji pučanima, često duhovnim osobama. Pripadnici pojedinih obitelji, kao što je to slučaj s obitelji Erdedi, osobito su često istaknuti s tom odrednicom, no kategorija dobrotvornosti protkana je kroz sve članke gdje se smatralo da je ona važna spomena. Za prostor arapske komune u okvirima HBL-a nema niti jednog pojedinca koji bi bio istaknut kao kulturni djelatnik. Treba istaknuti da je odrednica kulturni djelatnik primijenjena na veći broj pojedinaca različitih zanimanja koji su imali istaknutu ulogu u kulturnom životu pojedinih sredina, ali je zamjetno da su unutar te kategorije uglavnom zastupljene osobe koje su djelovale nakon 18. stoljeća.
no postoji i manji broj primjera kada je ta odrednica primijenjena na pojedince koji su djelovali u ranijim vremenskim razdobljima, pa tako i u razdoblju kasnog srednjeg vijeka. Navedimo samo kao primjer zadarskog trgovca i kulturnog djelatnika Grgura Mrganića, koji je živio većim dijelom u 15. stoljeću, darovatelja više crkvenih i karitativnih ustanova na području Zadarske komune. Treba istaknuti i činjenicu da je kulturna djelatnost pojedinaca u okvirima cijele edicije naglašena kao važna komponenta nečije djelatnosti i redovito je zastupljena gdje god se smatralo da je vrijedna spomena. Primjećujemo to u ostalom kad je riječ o pojedincima koji su djelovali na području Raba u navedenom razdoblju, bilo je da je riječ o člancima, o pojedincima ili o obiteljima. U zaključku bih ustvrdila da analiza arapskog arhivskog gradiva općenito ukazuje na nedostatnu obrađenost unutar hrvatskog biografskog leksikona pojedinaca i obitelji vezanih uz povijest arapske komune od 13. do 18. stoljeća, što je zasigurno uzrokovano nedostatnom istraženošću arapske povijesti od 1980. do 2010. kada se formirala glavnina abecedarija leksikona. Zahvaljujući većem broju historiografskih studija objelodanjenih u posljednjem desetljeću, napravljen je velik pomak u proučavanju toga segmenta arapske povijesti. Zadaća je ove generacije leksikografa da registriraju ta nova istraživanja, jednako za prostor Raba kao i niza drugih urbanih sredina, te unesu niz dopuna i prijedloga kojima bi se upotpunila slika o djelovanju obitelji i pojedinaca važnih za pojedine sredine. U slučaju Raba, pojedine istaknute obitelje mogle bi se primjerice unijeti kao novi prijedlozi obzirom na razinu dosadašnje istraženosti u znanstvenoj literaturi te na opseg arhivskog gradiva. Vrela i literatura pokazuju da bi se mogli unijeti neki pojedinci zanimljivi zbog svoje gospodarske i kulturne djelatnosti, na primjer spomenuti Petar Dezaro. Što se tiče samog Tome Stančića, postavlja se pitanje kakve su njegove šanse da postane dijelom hrvatskog biografskog leksikona. Na temelju provedene analize pet kategorija natuknica, unutar kojih bi se Toma Stančić mogao spomenuti, čini se da razloga njegovom uvrštenju najviše daje njegova vrlo aktivna sakralno-kulturna djelatnost, koja se razaznaje iz proučavanja bilježničke građe Raba druge polovice 15. stoljeća, te sadrže njegove oporuke zapisane 1462.